Da. A mislim, spominjali smo to već bili u onome dijelu kad smo pričali o odlascima iz Hajduka, o Mlakaru i tome kako se on kužio s Mlakarom, kako se nadopunjavao. Pozitivna stvar je njegova suradnja s Trajkovskim kad Trajkovski igra, do duše ne u onom smislu u kojem Livaji treba. Jer ona pozitivna stvar Mlakara je bila da on može igrati jako puno bez lopte, da će iskorištavati prostor, da sad je to već postalo potpuno mainstream i ta njegova otrčavanja iza linije i primanje lopte u prostor i stvarno iskorištavanje Livajinog playmakerskog aspekta igre. U ovom trenutku ti si našao mjesto za Benraua gdje on može igrati, to je desno krilo. Ali Benrau na desnom krilu je čovjek koji prima loptu u noge. I po mogućnosti, ako mu je idealan dan, on će ulaziti s loptom u sredinu. To nije baš idealno za Livaju. Sahiti je divlji igrač. Za Sahitija ne možeš reći da će on nešto iskombinirati. Većinom ovisi sam o sebi, ali nije igrač koji će isto usprkos tome što bi to trebao imati u svom skill setu, nije igrač koji će jako dobro ulijetati bez lopte i iza linija i davati nekakvu dubinu ekipi. U takvom načinu igre ti nemaš onog Livaju kojeg si imao u prvom dijelu prvog dijela sezone, gdje će on puno više biti na lopti, gdje će puno više razigravati svoje suigrače, gdje će samim time veća pozornost padati na njegove suigrače, gdje će on dobiti kasnije u nastavku akcije više mjesta za završetak akcije. Ok, sad je malo ekstrem što on, koliko sad 5 utakmica zaredom nije postigao u HNL-u, 6 utakmica zaredom u HNL-u nije postigao gol, protiv Varaždina je zadnji put asistirao, nakon toga nije u 5 zaredom ništa ni asistirao, ni zabio. Ok, to je ekstrem, nije sve zbog toga, ali kada se govori o planskom stvaranje ekipe i sve onome što je Miho u stvari bio pričao da Hajduk je odradio najgori prijelazni rok poslije Osijeka, što je u stvari malo parafrazirao da nije bila stvari toliko očajan prijelazni rok, ali u tom aspektu gdje ti imaš ponajboljeg igrača lige i gdje ne gradiš oko njega idealne figure, to je problematično. Možda samo ti priči. Možda nisam bio ovdje. Ne, pa jesmo, sjećaš se u stvari kada je Miho bio... Kada je Miho rekao da je Hajduk odradio najgori prijelazni rok. Kada ima kada je rekao da će imati jedan hot take, pa će to na kraju ostaviti, ali u biti nije rekao ozbiljno da ima najgori prijelazni rok, nego da ima taj nedostatak